Svečanost je započela polaganje vijenaca i paljenjem svijeća pred spomen obilježjem na Pakovačkom groblju. Ovo je bio trenutak kada su se okupili isti oni ljudi koji su prije 28 godina na ovom mjestu zaustavili srpskog agresora. Nazočne su potom kratkim govorima pozdravili ulozi domaćina predsjednik udruge Drniške brigade i gradonačelnik grada Drniša. I upravo na krilima tog zajedništva, vjere i uz Božju pomoć obranili smo i oslobodili državu, stvorili je, a na nama je danas da ponovno na krilima zajedništva, vjere i uz Božju pomoć izgradimo suvremenu državu, državu u kojoj će mladi ostajati, raditi i izgrađivati je. U ovim akcijama neprijatelj je pretrpio značajne gubitke u ljudstvu i tehnici. Uništen je jedan tenk i jedan oklopni transporter. Teže i lakše oštećena su još tri tenka i više kamiona. Broj poginulih neprijatelja nam nije poznat, ali prema njihovim izvješćima istih je oko 10. Zarobljeno je 28 neprijateljskih vojnika i major Jugoslavenske narodne armije. Za odmazdu JNA ubija vozača hitne pomoći Marka Pokrovca nedaleko odavde preko ceste, iako u samoj akciji hrvatski vojnici oslobađaju sanitet Jugoslavenske narodne armije i medicinsko osoblje da bi pružili pomoć ranjenom ročnom vojniku i vratili ih natrag u Žitnić. Danas državni tajnik Ministarstva hrvatskih branitelja, a svojedobni ratni zapovjednik Drniške brigade Ivan Vukić Šniper nazočio je ovoj svečanosti. Bez obzira što smo izgubili dio terena u početku velikosrpske agresije i napada JNA, moramo biti svi ponosni na ono što smo napravili kasnije. Znači, ove bitke u Pakovu selu, u Sedromiću, na Šibenskom mostu, mi smo praktički išli srcem protiv čelika. Znamo svi jako dobro da smo bili slabo naoružani, slabo organizirani, da smo bili vojska u povojima, da smo bili u rabatinkama i sokolovkama, majicama. Ali eto, uspjelo se spasiti ne samo Šibensko-kninsku županiju, grad Šibenik, ja bih rekao i Splitsko-dalmatinsku županiju. Ne znam da su četnici prošli kroz Sedronić, preko Unešća ili preko Ružića na Kljake, ko bi zaustavio do Splita. Ali dobro. Nisam to mislio reći, to mi nije glavna misao, glavna misao mi je to da smo mi tijekom Domovinskog rata tu crtu dostignutu tada obranjenu čvrsto držali i da smo u operaciji Oluja kao operativna grupa Šibenik, tri postrojbe iz Šibenske županije, 113. brigada, 104. brigada, 15. domovinska pukovnija, da smo sami oslobodili dotih centimetra našeg teritorija. Izaslanik hrvatske predsjednice umirovljeni brigadi hrvatske vojske Zdravko Vladanović u svom kratkom govoru je poručio braniteljima kako su u teškim okolnostima velikosrpske agresije obranili svoj dom i našu domovinu. Polaganje vijenaca i paljenje svijeća kod središnjeg križa za hrvatske branitelje nije samo uobičajeno protokolarna formalnost. To je u suštini javno očitovanje vlastitih osjećaja i izraz najdubljeg poštovanja prema našim ratnim prijateljima koji više nisu s nama na ovom svijetu, s uvjerenjem da njihova žrtva nije uzaludna. To danas činimo šaljući poruku i gradu i svijetu da hrvatska država i njezine institucije njeguju uspomene na hrvatske branitelje, njezine stvaratelje i civilizacijske vrijednosti za koje se toliko hrvatskih branitelja položilo vlastiti život. Prave ovacije svojim recitalom Vedrina u Nidrima je dobio ravnatelj Hrvatskog narodnog kazališta Šibenik Jakov Bilić. Sa promine bila kliče, za Hrvatsku čas je sad, kućeš, gdje ćeš, bezumniče, na Šibenik bijeli grad. Ovdje su te čekali neimari, što ljube rod i dom. Ovdje su te čekali sanjari, za biti svoj na svom. Ovdje te čekala uskrsla Hrvatska i nisi mogao proći. Njoj je svanula zora, a tebi vječna noć. Sa ramena oganj sine, vrli strijelac tenka skini, zapivaše ove stine, slava Bogu u visini. I taj plamen ne ugasli, utren diže rod naš cili, znakovi su bili jasni, ostajemo, ti smo bili. Ovdje si stao surovi zao, ovdje si pao ti i onaj ko te slao, a mi tu smo, još nas ima kao oganj na ovoj stini. Slava svim sinovima, slava našoj domovini.
Na koncu je uslijedio najsvečaniji trenutak kada je Davor Blažević Tigar sa svojim suborcima otkrio spomen ploču postavljenu u sam tenk. Teško je na današnji dan biti racionalan i bez emocija, jer ovo mjesto u meni budi ponos, ali i žal za izgubljenim životima svih mojih suboraca. Iznimno sam danas sretan što sam otkrio zajedno sa svojim suborcima ovo spomen obilježe tenka kojega sam uništio na današnji dan prije 28 godina. Ovaj tenk neka ostane trajna uspomena svima nama, ali i mlađim naraštajima koji dolaze iza nas. Ova velika bitka u Pakovu selu doprinjela je zasigurno, kao i sve velike bitke diljem Hrvatske, stvaranju samostalne i slobodne Republike Hrvatske. Neprijateljski tenk T-72 posjetnik je na zaustavljanje neprijateljskog zloglasnog 9. kninskog korpusa takozvane JNA na suprotnoj strani ceste vječni je spomen na ubijenog civila vozača hitne pomoći u Domovinskom ratu Marka Pokrovca. Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 192. emisiji na prvoj crti obrane domovine Hrvatske i ovu ćemo emisiju posvetiti Rujanskom šibenskom ratu. Pričat ćemo o bici u Pakovu selu i bici za Pakovo selo. Živi se od onih čovjek koji je srušio neprijateljski tenk. S nama je večeras u studiju, dolazi nam iz Zagreba, porijeklom je iz Kljaka, a on je Davor Blažević Tigar. Davore, poštovanje, dobrovečer, hvala vam što ste potegli iz glavnog grada svih Hrvata gdje živite sad u Zagrebu i što ste s nama ovdje u studiju Televizije Jadran. Dobra večer i vama. Pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Televizije Jadran. Hvala vam svakako, evo, Zorane, i sumještani smo što sam dobio priliku da se pridružim svim dosadašnjim hrvatskim hrabrim braniteljima, vitezovima, herojima, a i budućim, što, evo, vaša ova sjajna emisija promiče vrijednosti Domovinskog rata. Pozdravljam sve hrvatske branitelje, ma gdje bili. Posebno pozdravljam obitelji poginulih i nestalih hrvatskih vitezova. Ajmo odmah, Davore, na posao. Vi ste se sa 21 godine uključili u obranu domovine Hrvatske u sastav MUP-a. Tako je, dakle, kao i većina mojih sumještana vršnjaka, dakle, sa 21 godinu netom, nakon što sam izišao, dakle, i odslužio u tadašnjoj Jugoslavenskoj narodnoj armiji, za mene nije bilo dileme kako i na koji način se pridružiti, dakle, obrani Republike Hrvatske. Dakle, pridružio sam se kroz profesionalni angažman u Ministarstvu unutarnjih poslova u policijskoj upravi Šibenskoj, odnosno u policijskoj stanici Drniš. Pa evo, između ostaloga, svakako sam bio motiviran i pozivom našeg zajedničkog prijatelja, invalida Domovinskog rata, Ivane Lele. Da, evo, ovo je prigoda da spomenemo i Ivana Lelu i sve te hrabre vitezove koji su krenili iz Rakite zajedno sa Josipom Jovićem i našeg pokojnog Paje Tošića koji je bio dva puta gost emisije. Zaista se sa pijetetom sjećamo tih poginulih vitezova, a sa ponosom i srećom ljudi koji su danas s nama. Tako je. Posebno se, evo, sa pijetetom sjećamo pokojnoga našeg isto tako sumještana Paje, ali isto tako i svih poginulih hrvatskih vitezova i branitelja. Davor, jedna od prvih zadaća bilo je kao čovjek iz drniškog kraja obraniti Drniš. Gotovo pa nemoguća misija. Tako je, da. Dakle, angažiranjem, odnosno mojim dolaskom u postrojbe Ministarstva unutarnjih poslova, dakle, već tada početkom 90-ih godina, odnosno krajem 90-ih godina, osjećala se situacija da bi moglo doći do rata u Republici Hrvatskoj, a između ostalog, dakle, već se to manifestiralo kroz barikade, kroz takozvanu Balvan revoluciju. Dakle, u tim vremenima ja kao mladi policajac u policijskoj postaji Drniš bio sam, dakle, do kolovoza 1991. godine praktički obavljali smo redovne policijske zadaće. Paralelno već su počeli napadi na Kijevo. Počeo je napad, odnosno napadnuta je policijska patrola u mjestu Plastovo
nedaleko od Skradina. Dakle, već smo se pripremali na određeni način na obranu naše domovine. Da, nakon pada Drniša, neprijatelj je htio Hrvatsku, imao na um, presjeći na nekoliko dijelova, a jedna od strateških svakako bitaka i položaja je svakako bitka kod Pakovog sela. S kim, koliko je u tom trenutku neprijatelj, Davore, krenuo raspoloživih snaga, tko ga je čekao, kako ste bili naoružani, ajmo se malo vratiti na te dane prije 28 godina. Dakle, neprijatelj je, odnosno velikosrpski agresor je krenuo takozvani 9. kninski korpus, na čijem čelu je bio Špiro Niković i njegov pomoćnik, zloglasni Ratko Mladić. Krenuli su, dakle, sa velikom brojčano nadmoćnijom, dakle, i u ljudskom i u vojnom smislu, u pravcu, dakle, u pravcu napada na srednju Dalmaciju. Konkretno, dakle, pokušali su krenuti, dakle, iz dva pravca. Prvi pravac, dakle, u takozvanom Rujanskom ratu koji je počeo 16.9. Jugoslavensko-okupatorska vojska izišla je na mjesto Bribirski mostovi preko Zatona do Šibenskog mosta. Drugi pravac napada, dakle, bio je pravac Drniš-Žitnić u pravcu Pakova sela. I treći pravac također istovremeno kad se odvijela i ova bitka u Pakovu selu, zaustavljen je prodor neprijateljski u mjestu Sedramić s ciljem, dakle, sprečavanja daljnjeg prodora vojske u pravcu Unešića, odnosno zauzimanju dominantnih kota u pravcu Splita. Svakako da je, evo, ova velika bitka u Pakovu selu, čiji sam, evo, i sam sudionik, sudjelovali smo u toj akciji, dakle, na način da smo izmještanjem, odnosno odlaskom iz Drniša, dakle, mještani i pučanstvo grada Drniša su bili evakuirani i dislocirani u mjesto Unešić. 29. dakle, 29. je neprijatelj krenuo u pravcu preko Žitnića, Pakova sela s ciljem dolaska na domak Šibenika, odnosno zauzimanjem brda Trtar. Dakle, imali su za cilj iz dva pravca doći na domak Šibenika. Tog istog dana u popodnevnim satima, dakle, neprijatelj je krenuo sa nekoliko tenkova, krenuli su sa pješaštvom, krenuli su sa nekoliko borbenih oklopnih vozila. Dakle, u tim popodnevnim satima mi smo se nalazili u zaseoku Rakići, dakle, to je nedaleko mjesto od Pakova sela, gdje smo dobili dojavu konkretno od policajca Damira Vukušića Parage da ide kolona tenkova iz pravca Žitnića prema Pakovu selu. Dakle, u tom trenutku, obzirom da smo bili gotovo nikako naoružani, uspjeli smo se na brzinu konsolidirati, zauzeti poziciju nedaleko od replike ovog sadašnjeg tenka kojega sam uništio, s ciljem da pokušamo zaustaviti tu kolonu. Međutim, kolona je prije nego što smo mi zauzeli poziciju otišla u pravcu Konjevrata, odnosno Tromilje. Mi smo u tom trenutku zauzeli poziciju nedaleko od ove replike tenka, čekajući, a ne znajući da je kolona prošla, dakle, tenkove. Ja sam tada imao ručnu zolju, dakle, sa mnom je bila grupa od desetak mojih suboraca, prijatelja. Dakle, u trenutku dok smo očekivali, dakle, tenkove, ja sam zauzeo poziciju računajući kada naiđu tenkovi da ću pucati u tenk. Međutim, dogodilo se sljedeće, da
ja sam naciljao i točno se sjećam da sam zauzeo sam kroz jednu granu, dakle, naciljao sam kroz tu granu čekajući s namjerom ako naiđe tenk, pošto sam bio polubočno okrenut, da ću pucati bočno u tenk. Međutim, u jednom trenutku nije se pojavio tenk, nego borbeno oklopno vozilo. Dakle, ja sam pucao i promašio sam to borbeno oklopno vozilo s obzirom da je se kretalo velikom brzinom. To borbeno oklopno vozilo je prošlo i oni su bili prethodnica pješaštvu. Dakle, i to borbeno oklopno vozilo je nastavilo se kretati prema ovim tenkovima koji su prošli u pravcu Tromilje. Odmah nakon toga, dakle, dogodilo se to da je ostatak, dakle, branitelja, dakle, evo, pripadnika 4. Drniške bojne 113. brigade, pripadnika policije, pripadnika pričuvnog sastava policije, žitelja Drniškog kraja, žitelja i hrabrih vitezova Pakova sela, zaustavili su, dakle, pješadiju, zarobljeno je ta 29 vojnika na čelu sa njihovim zapovjednikom, majorom Stevom Krkljašem, inače načelnikom topništva. Dakle, uništen je tada i kamion, zarobljene su i nekoliko haubica. Nakon toga ja odlazim, dakle, u mjesto Unešić. U Unešiću nas je tamo dočekao, odnosno sačekao, a inače moram spomenuti da je pripremao tu obranu tadašnji zapovjednik policijske stanice, odnosno postaje Joško Mamić. U večernjim satima dobivamo informaciju da su tenkovi se stacionirali na ovome mjestu gdje je i uništen tenk. Iz Unešića dolazimo, dakle, do Pakova sela, do ovoga mjesta gdje je uništen tenk. Doveo nas je policajac Nediljko Mađar. Dakle, plan je bio da zaustavimo, odnosno da uništimo i da se suprotstavimo toj neprijateljskoj koloni. Dakle, krenuli smo iz dva pravca. Dakle, tu bih svakako spomenuo da sam bio, bio sam ja, bio je Željko Stojanović Škita, sa mnom je u grupi bio, podijelili smo se u dvije grupe, sa mnom je u grupi bio Ivica Ušljebrka i ja, u drugoj grupi je bio Miro Ušljebrka, Ivica Čačić, Željko Stojanović Škita. I imali smo kao osigurač jednu grupu ljudi sa kojom je rukovodio Velimir Ljubić. Dok smo dolazili, dakle, kad nam je policijski službenik Mađa rekao gdje su otprilike tenkovi, mi smo, dakle, gotovo puzeći došli do neposredne blizine tih tenkova. Dakle, bio je suton, teški, već se slabo se moglo i vidjeti. Mi smo puzeći došli, po mojoj procjeni, vrlo blizu, na nekakvih možda 50-60 metara do tenka. Ja i Ivica Ušljebrka. Dakle, ugledali smo siluetu Ivica, tenka. Ivica, ispričavam se, Ušljebrka, današnji savjetnik ministra obrane Krstičevića, evo, i ovom prilikom ga pozdravljam. Kada sam ugledao tenk, čuli smo, dok smo prilazili toj koloni, kako oni govore kako će vulgarno nam poslati... Spomenuli su majku kada padne Vukovar. Moram priznat da se tada u meni pojavio i prkos i inat. Ja sam tada podignuo se, razvukao sam zolju, gotovo nisam ni nišanio, nego intuitivno sam, dakle, usmjerio zolju u pravcu siluete tenka, jer je bio mrak i nisam mogao, dakle, neometano ciljati.
okinuo sam i u tom trenutku pogodio sam taj tenk. Dakle, nastala je takva euforija, takva sreća, takav adrenalin gdje sam uskliknuo od sreće i zadovoljstva, možete misliti, kao 21 godišnjak i ja i Ivica Ušljebrka. U tom trenutku je nastala pucnjava. Pucalo se na, rekao bih, sa više strana. To je trajalo nekakvih možda pola sata i više. Ova grupa ljudi koja nam je bila osigurač, dakle, ona je pucala u pravcu ovoga tenka koji je pogođen. Mi u tom trenutku, nakon što sam ja pogodio tenk, vidio sam s druge strane ceste drugi tenk. Ali u tom trenutku više nismo imali zolja. Nismo imali s čim pogoditi taj drugi neprijateljski tenk. Dakle, vidio sam da je na tenku njihov vojnik koji je bio na pamu. Da, ali on je od straha nije ni pucao, nego se uvukao se u kupolu. Da. Nakon toga, Ivica Aleksić, ovom prilikom moram ga svakako spomenuti, napravio je herojski čin. Dakle, otrčao je nedaleko od mjesta tog gdje smo uništili taj tenk. Aktivirao je ručnom bombom, takozvanom sintalkom, 450 kg eksploziva amonala s ciljem da zaustavi odlazak tenkova u pravcu Žitnića, ali da zaustavi i spriječi kontranapad. Nakon toga što je Ivica Aleksić napravio i učinio, taj cijela ta draga, dakle, taj most konkretno je dignut u zrak, on je, evo, zahvaljujući pukoj sreći, ostao neozlijeđen. Praktički neozlijeđen. U krugu, u perimetriji od 300 metara nije bilo kamena gdje nije pao kamen. Da, evo, gotovo smo već pola emisije potrošili. Zanima me jedno, kakav je bio osjećaj, vidio sam i emocije, silu oduševljenja kad smo zajedno, Davore, bili prije 15 dana na ovom obilježavanju? Pa, teško je opisati riječima da kako da sam osjećao izniman ponos, veliku emociju, kada kao mlad čovjek napravite takvo veliko djelo, praktički kada uništite prvi tenk na području Dalmacije. Naravno da sam se osjećao samopouzdano, pun emocija, pun adrenalina, jer ipak ta akcija u Pakovu selu i ovo spomeničko komemoriranje ostaće trajna uspomena na tu veliku i slavnu, po meni, bitku. Hajmo samo u posljednjih desetak minuta, Davore, našim gledateljima, kratko samo pokušati dočarati što to čovjek, dijete sa 21 godinu može napraviti kad to radi sa ljubavlju. Sad kad pogledate, kad se osvrnete, je li vas, Davore, život mazio ili gazio? Pa teško je reći, dakle, kao i svaki čovjek u životu ima uspona i padova. Ja mogu reći, dakle, i u profesionalnom smislu imao sam i uspona i padova. Ako sam imao i pad, znao sam se u sportskom žargonu dignuti ponovno i krenuti dalje. Ako gledam, kako kažu moji prijatelji, da sam imao impresivnu karijeru, onda bih rekao da me je život, evo, mazio. Da, vi ste skroman čovjek, od vas teško možemo nešto izvući onako kad počne sa rečenicom ja, ali moram vas upitati, mislim da ćete na to biti ponosni, vašu karijeru obilježilo je čuvanje najvećih državnih i crkvenih dužnosnika. Možemo gotovo pa reći da ste vi sinonim, recimo, za tjelohranitelja u Republici Hrvatskoj. Jeste li možda ponosni na ove usporede i možete li se osvrnuti, evo, na ovo kratko, na ovo vrijeme o čemu smo pričali? Pa da, kako da sam ponosan na taj profesionalni period u mom životu, jer, evo, čuvao sam i osiguravao čitav niz kako domaćih, tako i stranih visokih dužnosnika. Dakle, bio sam, evo,
šef osiguranja bivšem premijeru Ivi Sanaderu 6 godina. Osiguravao sam, dakle, Jacques Chiraca, turskog predsjednika Demirela, Margaret Thatcher, ali evo, rekao bih da vrhunac moje karijere u tom poslu neposredne i tjelesne zaštite je zasigurno osiguranje Svetog Oca Ivana Pavla II. Da, vi ste, Davore, u svom ratnom putu, recimo to tako, ili kroz Ministarstvo unutarnjih poslova, obnašali ste nekoliko visokih dužnosti, bili ste ravnatelj uprave, savjetnik ministra i dužnost zamjenika ministra. Jesu li ti poslovi teži od ovog čina, od čuvanja i obrane domovine 1991. godine? Pa rekao bih da nema ništa teže, zahtjevnije i odgovornije od obrane domovine. Ovi drugi poslovi dakako da su velika čast i izazov i oni su na svoj način zahtjevni i kompleksni. Ali za mene nema dileme da su puno zahtjevniji i odgovorniji poslovi obrane domovine. Da, kako danas dobro gledate na Republiku Hrvatsku, je li ona ispunila vaše očekivanja s početka Domovinskog rata, je li baš ona onakva kako ste je vi sanjali, kako ste je vi željeli, jeste li u kontaktima sa suborcima, vjerujem da jeste, razgovarate jasno o tim temama? Pa ako gledamo, dakle, u kontekst na međunarodnom planu, dakle, rekao bih da smo ostvarili cilj, dakle, postali smo članica Ujedinjenih naroda, težili smo ulasku u NATO savez, postali smo članica Europske unije. Evo, vrlo vjerovatno i gotovo sam siguran da ćemo ući i u šengenski prostor. Da, diljem, u mnogim mirovnim misijama i u ovome trenutku naši pripadnici oružanih snaga, Ministarstva obrane i policije promoviraju Republiku Hrvatsku. Ako to gledamo na taj način i u tom smislu međunarodnom, postigli smo cilj. Na unutarnjem planu bit ću skroman pa ću reći da sam očekivao možda i malo više i drugačije. Da ne zvučim patetično, evo, spomenut ću, dakle, kako sam sad već treća godina umirovljenik, u neposrednom sam kontaktu gotovo svakodnevno sa svojim prijateljima, građanima, suborcima. Mogu reći ipak da, evo, osjeća se nekakva praznina, evo, da tako kažem, u društvu. Ljudi su očekivali da bi ipak trebalo biti malo i drugačije, da se osjeća nekakva pravna sigurnost, da se ljudi koji su stvarali ovu domovinu osjećaju na određeni način, neću reći važnim, ali ponosnim, da nemamo osjećaj da je sve oko nas, da je oko nas veliki nepotizam, da u ovoj državi trenutno ne možeš ništa, a evo i ja gotovo na dnevnoj bazi sam izložen zamolbama, intervencijama, da li mogu nešto pomoći, asistirati, sugerirati. Ako gledam opet i promatram, a da ne zvučim patetično sebe, evo, ja sam kao i mnogi moji vršnjaci i mnogi hrabri branitelji diljem Hrvatske stvarali ovu Hrvatsku državu, stvarali Hrvatsku policiju za koju sam ja, evo, i dan danas sentimentalno vezan, volim je. Spomenut ću, evo, samo jedan mali primjer, evo, unatrag 10 dana, dakle, za Svetog Mihovila, kada je bila proslava obilježavanja dana policije, evo, ne da sada govorim u svoje ime, ali su me moji prijatelji, moje kolege bivše pitali da li sam bio. Evo, nisam bio na proslavi dana policije, nisam pozvan na obilježavanje vojno-redarstvenih operacija Bljesak i Oluja, iako sam bio sudionik tih najsvjetlijih operacija. Da, pobjećeno je vrijeme, u posljednje smo 3 minute, da vam se ponovo pruži neka prigoda, ajmo na brzinu, što biste napravili, što biste ponovo volili raditi da imate prigodu? Pa evo, ne bih puno mijenjao, ali zasigurno svakako bih ponovio, evo, čuvanje
Svetoga oca Ivana Pavla, jer evo, to mi je obilježilo i moju ovu profesionalnu karijeru i sigurno ću o tim događajima pričati svojim unucima, a moj sin će pričati svojim unucima. Davore, koliko je, to mnogi ističu što je pošteno i korektno, koliko je vaša obitelj imala ulogu u ovom cijelom vašem životnom napredovanju, nazovimo to tako, u impresivnoj vašoj životnoj karijeri? Pa, moja obitelj je imala najveću ulogu u mojoj profesionalnoj karijeri i u mom životu. Dakle, i pastoralni posjet Svetog oca Ivana Pavla II. 2003. godine, dakle, bila je zajedništvo, bila je obitelj. Dakle, moja obitelj je meni bila najveća podrška i sigurno ne bih bio danas ovo što jesam da nisam imao suport i najveću podršku svoje supruge i svoga sina, kojima, evo, zahvaljujem i pozdravljam ih ovim putem. Da, Davore, čovjek se još u snazi, vjerujem, kondicirate, trenirate, bavite se kojim sportom? Da, kroz moj život i kroz moju prošlost, dakle, oduvijek sam bavio se sportom. Evo, sad, naravno, nažalost, već sam i u pristojnim godinama, ali za mene je sport život, za mene je sport način života i koristim svaki svoj trenutak, svaki slobodan dan da odem, do duše sada, rekreativno u dvoranu. Sport me je naučio disciplini, sport me naučio izdržljivosti, samokontroli, psihofizičkoj spremnosti. Rekao bih, sport je moj život. Da, evo, na samom smo kraju. Gotovo ste na ovo pitanje, zadnje moje, već velikim dijelom i odgovorili. Kako se osjeća Davor Tigar Blažević danas nakon 30 godina Domovinskog rata? Koju poruku vi kao čovjek koji je stvarao Hrvatsku možete poslati hrvatskim braniteljima, obiteljima i svima onima koji Hrvatsku noše u srcu, kao što ste je vi, Davore, nosili i nosite je i danas? Pa evo, osjećam se prije svega ponosno, jer braniti i obraniti svoju domovinu protiv brojčano većeg i višestruko bolje naoružanog neprijatelja je za mene čast i privilegija. Jer tada smo pokazali u tim vremenima veliko srce, veliku hrabrost, inat, prkos, da štitimo svoje, da štitimo naše domove, da bi danas naša djeca živjela slobodno i sretno u ovoj slobodnoj i samostalnoj i neovisnoj Republici Hrvatskoj. Pokazali smo tada, i naglasio bih to, veliku vjeru. Rekao bih, uspjeli smo. Što reći za kraj? Davore, hvala vam od srca na ljubavi prema domovini. Hvala vam što ste bili s nama u ovih pola sata, što ste bili na prvoj crti. Puno sreće, zdravlja, Božjeg blagoslova vama, vašoj obitelji, vašim prijateljima, suborcima, svim Hrvatima, svim ljudima dobre volje. Hvala vama, Zorane, na pozivu i evo, pozdrav svim hrvatskim braniteljima još jedan put. Hvala vam lijepo. Hvala. Evo, cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji, bio je s nama u društvu Davor Blažević Tigar, ratni pripadnik Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav vama, dragi pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih hrvatskih vitezova, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku nikome ni zašto, govorio je otac domovine, dr. Franjo Tuđman. Na koncu, kao i uvijek, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.